Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ja sam Franjo Vukinovac, a vi gledate Zapadni dnevnik. Večeras izdajamo. Održana konferencija za medije na temu natječaja za potporu za očuvanje pčelinjeg fonda Krapinsko-zagorske županije. Ugovori vrijedni 29 milijuna kuna za ulaganje u sektora prerade drva i proizvodnje namještaja. Općina Pušća osigurala uvjete za produženi boravak školaraca u narednoj školskoj godini. Najavljena uspostava astroturističkog centra u Zagorju. Danas se u poduzetničkom inkubatoru u Krapini održala konferencija za medije na temu natječaja za potporu za očuvanje pčelinjeg fonda na području Krapinsko-zagorske županije u 2022. godini. Na konferenciji za medije prijavili su se i prvi certificirani proizvođači zaštićenog zagorskog bagremovog meda. Iz Krapinsko-zagorske županije stigle su nam lijepe vijesti što se tiče prinosa meda u košnicama nakon godina kad je bilo teško uopće i pokriti troškove proizvodnje. Bilo je veoma teško proteklih 6 godina. Možda manji pčelari sa manjim brojem košnica to nisu osjetili, ali mi koji pčelarimo sa većim brojem košnica, situacija je bila veoma teška. U biti, vrcanje nije bilo, pa tako, ajde, tu i tamo se pojavila neka mikroklima, pa se nešto tu izvrcalo. Ko je imao kakvu sreću, pa je slučajno s tim pčelinjacima koji selimo, bio na toj paši pa nešto uhvatio, ali sve je to bilo tako malo za familiju i ništa dalje. Ja osobno to sam veoma dobro osjetio. Sa 400 nešto košnica, pa nismo imali meda. U ožujku je zagorski bagremov med dobio europsku zaštićenu oznaku izvornosti. Okupljenima su se obratila za sad jedina tri certificirana pčelara, koja su poručili da će bagremovog meda ove godine, za razliku od prethodnih, biti u količinama dostatnim za staviti na tržište. Imamo priliku danas vidjeti prve pakiranja zagorskog bagremovog meda. Znači, tu smo trojica proizvođača, prva trojica u županiji. Mislim da smo mi u stvari sad samo nekakvi pioniri koji trebamo napraviti jedan put za naredne godine da se broj certificiranih pčelara što više poveća i da onda taj naš cijenjeni zagorski bagremov med bude dostupan u Zagorju, u Zagrebu, a možda i izvan Hrvatske. Pčelarstvom se bavim već nekih 30 godina i više. Imam sad trenutno oko 150 zajednica. Bavimo se i proizvodnjom matične mlječi. Tako da, ove godine je donekle bila dobra, tako da smo uspjeli zvrcati nekih 5-6 tona meda od tih 150 košnica. I bagrem je bio ove godine dobro, tako da smo išli na to zaštitu bagremovog meda. Među mi tri koji smo se prijavili, vidjet ćemo, još sad ne znamo kako to išlo, ali nadamo se da bude dobro. I još jednom se zahvaljujem županiji na što nas stalno prati i podržava nas u svim našim projektima. Bavimo se više, moja familija i obitelj, više od 40 godina i više sa pčelarstvom. Sad unatrag mjesec dana otvorili smo kuću za odmor i za apiterapiju. Evo, sad smo prije nekih 10 dana isto dobili svi certifikate za korištenje i rad sa apiterapijskim aparatima. I, a kaj da velim, moramo se više, kaj se tiče i pčelarstva i ovo, i žao mi je da nije više za certifikat išlo odmah, nek smo samo mi tri bili, jer ova godina bila i dobra godina, kaj se tiče i vrcanja bagrema. Nakon dugo godina, kako je rekao naš predsjednik, gospodin Juriša. Župan je pohvalio prve certificirane proizvođače zagorskog bagremovog meda, za koje je ustvrdio da nisu tako jaki na riječima kao što su u vrcanju meda. Puno rada, a malo priče, i dobro da je tako. Pozdravljam predsjednika udruge i naša prva tri certificirana pčelara, i nakon što smo bagremov med zaštitili oznakom izvornosti EU-a na inicijativu i pokretanje postupka preko Pčelarskog saveza Krapinsko-zagorske županije uz našu potporu, došli smo sada do jedne točke kada
nakon što smo certificirali, kad imamo potvrđenu kvalitetu, moramo raditi na promociji i da što veći broj pčelara se certificira, jer to znači i garancija kvalitete. Ove godine, nakon nekoliko loših godina, je bilo bagrema. Prema informacijama koje imamo od kolega pčelara, izuzetno visoke kvalitete i količine koje ćemo konačno moći ponuditi na tržištu. Upravo je bitna ova poruka odavde da meda ima, da naši pčelari garantiraju kvalitetu i ono što naši pčelari stavljaju na tržište je upravo ono što piše u tim specifikacijama. Župan je istaknuo da će se od iduće godine, ako prinosi budu dobri, kroz mjere ruralnog razvoja ići samo prema certificiranim proizvođačima. To znači da od sljedeće godine nećemo više raspisivati natječaje, da se svi mogu javiti na natječaje. Vi znate da smo mi prošle godine i pretprošle godine one ize davali na godišnjoj razini po 200-205 tisuća kuna da pomognemo proizvođačima u prehranjivanju, jer nije bilo dovoljno hrane u prirodi. Međutim, od sada ćemo takve natječaje imati samo ako će biti loša godina, odnosno ako će mraz ili bilo koja elementarna nepogoda uništiti bagre. Ako ćemo imati normalnu godinu kao što je sada ova, natječaj će ići samo prema certificiranim proizvođačima i naravno da će onda biti i pojedinačno puno veći iznosi koji će oni morati dobiti. Svi su istaknuli da je na tržištu mnogo patvorenog meda, te su potrošačima savjetovali oprez. Trebaju biti svjesni da će im samo kupovanje direktno od proizvođača garantirati kupovinu sigurnog i zdravog proizvoda, a ovaj certificirani med koji mora sadržavati minimalno 27% peludnih zrnaca, jamstvo je kvalitete. Certificirani proizvođači ovom prilikom su istaknuli da ih u njihovom medu ima preko 60%. Dodijeljena su nova bespovratna sredstva iz programa dodjele potpora, ovoga puta u visini od 29 milijuna kuna, a za sektor prerade drva i proizvodnju namještaja. Više donosimo u prilogu. Ministrica poljoprivrede Marija Vučković je s državnim tajnikom Zdravkom Tušekom i ravnateljicom uprave šumarstva, lovstva i drvne industrije Renatom Ojurović uručila odluke o dodijeljenim bespovratnim sredstvima u okviru programa dodjele potpora male vrijednosti za poticanje razvoja poduzetnicima koji obavljaju djelatnosti prerade drva i proizvodnje namještaja na području Republike Hrvatske za 2022. godinu. Ukupno su u sektore prerade drva i proizvodnje namještaja upućene 63 odluke o potporama male vrijednosti, ukupno vrijedne gotovo 29 milijuna kuna. Ovi programi potpore snažno pomažu poduzetnike, naravno male i srednje poduzetnike u sektoru prerade drva i proizvodnje namještaja. Ovdje je riječ o važnim, vrijednim investicijama koje trebaju doprinijeti povećanju njihove konkurentnosti. Ukupni iznos, naglasila sam potrebu da svi zajedno u idućem programskom razdoblju povećamo proizvodnju, proizvoda više dodane vrijednosti, završnih stupnjeva finalizacije, pri čemu treba reći da smo u 2021. godini imali i rast izvoza namještaja, ali isto tako stoji strateška potreba stvaranja još veće vrijednosti iz najvrijednijeg resursa koji Hrvatska ima. Kroz programe potpore male vrijednosti za poticanje razvoja prerade drva i proizvodnje namještaja u Hrvatskoj od 2016. do 2019. dodijeljeno je ukupno 144 milijuna kuna za sufinanciranje 283 investicijskih ulaganja poduzetnicima diljem Hrvatske. Ja bih rekla da se u Hrvatskoj dobro gospodari šumama, da imamo jednu vrijednu tradiciju gospodarenja šumama dugu preko 250 milijuna godina i to se prepoznaje u Europi i u svijetu. Naravno da ostaje potreba i da poboljšamo sustav kontrole i da iz tog resursa stvaramo više s obzirom na sve nove politike i na činjenicu da ćemo trebati voditi računa još bolje o ovim vrijednim resursima kojima raspolažemo.
Putem programa ruralnog razvoja za ove djelatnosti raspisano je natječaja ukupne vrijednosti preko 1 milijarde kuna, a sklopljeni su ugovori u vrijednosti odobrene potpore od gotovo 576 milijuna kuna, od čega je za modernizaciju tehnologija, strojeva, alata i opreme u predindustrijskoj preradi drva ugovorena potpora od gotovo 123 milijuna kuna. A koliko će to pomoći samim korisnicima potpore? Poticaj u ovim vremenima koja nisu baš jednostavna, sa raznim izazovima, uvijek nam pomažu da se lakše nosimo sa konkurencijom na svjetskom tržištu i da plasiramo neke naše proizvode u svijet i da tako opstanemo, da zapošljavamo naše ljude da ne idu u inozemstvo. Također, uslijed korona krize, bespovratnim sredstvima subvencionirana je premija osiguranja i kamatna stopa u okviru kreditne linije kreiranju u suradnji s HBOR-om, za što je osigurano 25 milijuna kuna. Nova školska godina sve je bliže, a općina Pušća i ove godine osigurala dodatna sredstva za školstvo. I u novoj školskoj godini bit će osiguran produženi boravak, kao i sufinanciranje radnih bilježnica. Kao i svake godine, nastava u školama počinje prvog ponedjeljka u rujnu, a kako bi roditelji pušćanskih školaraca imali što manje briga u novoj školskoj godini, za to se pobrinula općina. Ona je u svome proračunu osigurala sredstva za produženi boravak kao i za radne bilježnice. Koji prošle godine, samo ove godine smo dignuli, prošle godine smo bili 200 kuna za radne bilježnice, ove godine smo 200 kuna namijenili za od 1. do 4. dok smo digli ovo na 300 kuna od 5. do 8. razreda. Ali konstantno ulažemo u našu školu, u obrazovanje, u mlade i ove godine će biti plaćene dvije učiteljice u produženom boravku. Vidjet ćemo da li će biti, ima puno interesenata na prvi i drugi razred, ovisno je o tome da li će oni svi i do 9. mjeseca odlučiti se ići u produženi boravak. U slučaju da hoće, onda ćemo vjerojatno samo u prvom i drugom imati produženi, a ako nekoliko djece odustane, onda postoji opet šansa da bude u trećem. Osim za produženi boravak, općina osigurava i sredstva za mnoge dodatne školske sadržaje. No je da dvije učiteljice se plaće iz općinskog proračuna, znači da osiguramo što većem broju djece produženi boravak u našoj školi, uz svu školu u prirodi, uz školu plivanja i sve ostale. Općina Pušća, s ovim što i radne bilježnice se tiče, mi oko 600 tisuća kuna godišnje izdvajamo vlastitih sredstava u školu za obrazovanje naše djece. Dakle, mislim da je to jedna lijepa i velika cifra, a naravno da u godinama koje su pred nama ćemo se potruditi još više sudjelovati i olakšati našim stanovnicima, to jest roditeljima tih djece, da im bude što ugodnije i što lakše školovati svoju djecu. Osim u školstvo, općina ulaže gotovo dupli iznos i u vrtiće. Pa ja vjerujem da je i nadam se i siguran sam da to naši stanovnici i prepoznaju, jer stvarno puno se ulaže u školstvo i u vrtić. Ako kažemo da je u vrtić ulažemo 1.100.000 kuna godišnje, to ulazimo do cifre od 1.700.000. Tako da to je lijepa brojka na naš proračun koji je u izvorni proračun nekakvih 7 milijuna kuna. To je jedna lijepa cifra. Siguran sam da ima stanovnika koji misli da se može i mora bolje. Mi radimo na tome i siguran sam da kroz godine koje će dolaziti da budemo uspjeli još neka veća sredstva namaknuti. Kako i završno sam načelnik kaže, općina sva raspoloživa sredstva izdvaja za školstvo. Kako naša budućnost ipak pripada i ostaje na mladima. Na vidiku je intenzivan razvoj znanosti u Krapinsko-zagorskoj županiji. Županija će u suradnji s najvećom hrvatskom znanstvenom institucijom uspostaviti astroturistički centar te tako jačati znanost, tehnologiju, inženjerstvo i matematiku. Prilikom prisustvovanja župana Kolara otvorenim danima Instituta Ruđer Bošković, dogovoreno je da će ravnatelj instituta David Matthew Smith i njegovi suradnici posjetiti Krapinsko-zagorsku županiju. To je sad i ostvareno. Da pokušamo naći zajedničke niše gdje bi mi mogli surađivati sa Institutom Ruđer Bošković kao našom najboljom, najvećom, najpoznatijom znanstvenom institucijom od koje želimo učiti, zbog našeg opredjeljenja da je obrazovanje najbitnije, našeg ulaganja u obrazovanje, u naše programe iz obrazovanja, ali i na neki način spajanja obrazovanja i gospodarstva, da vidimo gdje mi možemo biti njima partner i u kojim projektima i da dogovorimo jednu dugoročnu suradnju.
Naglasio je da vjeruje kako su uspjeli predstaviti svoju zamisao o razvoju Krapinsko-zagorske županije, ciljeve i izazove, načine na koje to namjeravaju ostvariti, te prostor gdje vide njihovu zajedničku suradnju. Mogu slobodno reći da već imamo u nekim projektima podršku Instituta Ruđer Bošković. Prije svega govorimo o znanstvenom pikniku, govorimo i o našem projektu ZES, sa kojim su već duže vrijeme upoznati, ali uz njih i uz ta dva projekta koji dalje naravno ostaju aktualni, prezentirali smo tamo i danas i neke druge teme i neke druge projekte gdje smatram da možemo zajedno surađivati i da mi možemo isto tako biti partner institutu. Ravnatelj Smith potvrdio je da Institut Ruđer Bošković posebno ima dugogodišnju tradiciju suradnje s Krapinsko-zagorskom županijom putem projekta Znanstveni piknik. Naglasio je da su time vrlo zadovoljni. Na drugo nivo formaliziranost naše partnerstvo je došlo 2021. sa mogućnosti kroz natječajima za popularizacijski projekat za civilno društvo. I tu smo imali nekako ekstenziju tu ZES projekt, tako da smo koncipirali mobilni ZES radionicima, gdje smo i pomogli isti ekipu da na malo drugačije načine, ne samo na jedan dan u godinu, da prenesemo poruka o popularizacijskih aktivnosti u nekako mobilnim elementom. I uz toga smo i proveli istraživanje kako su ljudima koji su išli kroz tu radionice, različite radionice, kako su bili zadovoljni s tim i rezultatima su još u tijeku, ali mogu reći sa velikim zadovoljstvom da jako, jako pozitivni feedback. Dolazak je bila prilika za proširenjem suradnje i upoznavanjem s nizom aktivnosti koje Krapinsko-zagorska županija provodi. Nama iz institut je nama oduševila način kako strateški sve elementima su u skladu sa nekakvom konceptom, strategom razvoja županijom. Tu smo i vidjeli fokus na edukativni, obrazovani elementima sa razumijevanje koliko bitno je nama budućnosti svi oslaniti na STEM područja, ali da vidimo da svi drugi projektima to podupira na drugu stranu sa infrastrukturom, sa opremom i cijeli koncept u županije da hoće uz turizam, medicinski turizam, da zapravo podupirati tu napredak županiju sa fokus na obrazovanje darovnih djecu, pogotovo u STEM područjima. Pri osvrtanju na projekte o kojima se razgovaralo, poručeno je da suradnja na znanstveno-edukativno-zabavnom centru već postoji. Koja se sad intenzivira, gdje svakako to iskustvo i znanje vrijednog tima Instituta Ruđer Bošković u znanstvenom dijelu svakako možemo u ZES centru Zagorje pretočiti i u realne pokuse, eksperimente koje će služiti kao pokazni edukativni primjeri za stanovnike i Krapinsko-zagorske županije, ali i šire okolice. Razgovaralo se i o projektu astroturističkog centra u Hrašćini kao mjestu pada meteorita. Bilo je riječi i o pokretanju astrotema, prezentacije te suradnje znanosti i lokalne zajednice. U suradnji Centra za robotiku i inovativne tehnologije pri Srednjoj školi Krapina, koji djeluje u okviru poslovno-tehnološkog inkubatora, načele su se i teme konkretnih STEM radionica, ali i pitanje primjene sve veće umjetne inteligencije koja se koristi već na široko u svim dijelovima našeg društva, na koji način institut i sam Centar za inovativne tehnologije mogu surađivati kako bi učenici stekli potrebna znanja tijekom svog srednjoškolskog obrazovanja. Energetskom centru Bračak osnivači su Krapinsko-zagorska, Karlovačka i Zagrebačka županija te grad Zagreb. Projekti u Bračku tiču se obnovljivih izvora energije i energetske učinkovitosti. Projekti prilagodbe klimatskim promjenama će biti sve važniji. Vjerujem da
postoji itekako potencijal za suradnju između znanstvene zajednice, između istraživačkih instituta i između provedbenih agencija kakve smo mi. Danas smo načeli neke projekte, otvorili neke teme i vjerujem da ćemo u budućnosti sve više i više surađivati. Inkubator je pokrenuo i digitalni inovacijski hub za zdravlje i medicinsku informatiku. Još je to jedan primjer gdje se vidi uska suradnja s Institutom Ruđer Bošković. U Centru za mlade Bunker ovoga puta održano je medicinsko savjetovalište za ljude starije dobi u sklopu projekta Zajedno činimo dobro. Radi se o predavanju naziva Zar ja mogu vježbati, na kojem su posjetioci imali prilike naučiti neke od sigurnih vježbi, naravno svatko prema svojim mogućnostima. Udruge Budi dobro, UOS Sinergija i Volonterski centar Kad bi svi iz Samobora održali su medicinsko stručno savjetovalište Zar ja mogu vježbati u dvorani Centra za mlade Bunker. U radionici su ponudili neke sigurne vježbe koje se mogu izvoditi u kućnom okruženju, ali i upozoriti na vježbe koje eventualno mogu predstavljati zdravstveni rizik. Vježbati moramo cijeli život, svi. I zdravi, i osobe sa posebnim potrebama, i osobe sa invaliditetom, i osobe nakon bolesti, čak ponekad i osobe za vrijeme raznih bolesti. Postoje već točne klasifikacije, znači koliki otkucaji moraju srca biti pri određenoj aktivnosti, postoje kako se diše, znači malo ljudi da se upoznaju, da možda imaju tablicu kada će nešto kod kuće eventualno raditi, da mogu provjeriti da li to rade dobro i u svojim granicama. Ako ste se pitali smijete li uopće sa svojim bolestima i ograničenjima vježbati, odgovaramo nešto uvijek možete. Kad znate svoj posao, ništa vam nije teško. Tako nije uopće teško s njima raditi, nego za njih važno da rade primjerene vježbe. Znači da rade ciljane vježbe, da se pazi na eventualnu dijagnozu koju imaju ili koju, evo, srećom možda više nemaju. Znači sve osobe mogu i smiju vježbati, samo je važno što vježbati i kako vježbati. Važno je doziranje, važno je pravilna izvedba, važno je disati pri tom vježbanju. Znači, zaista za svakoga. Ja ću vam samo reći i da Luka Modrić trenira i da Ronaldo vježba i oni su najbolji na svijetu, ali i dalje moraju trenirati i raditi i vježbe disanja i ciljane vježbe i propriocepcije i ravnoteže i svega, a kako onda ne bi mi morali vježbati. Iako je većina na ljetnim praznicima, udruge i projekti vrijedno rade, a mi smo saznali što se sve odvija u Volonterskom centru u Samoboru. Imamo vrhunske stručnjake danas, iako je ljeto, opet vrijeme je kad možemo možda malo više posvetiti sebi i zbog toga smo organizirali ovu i medicinsko savjetovalište i radionicu gdje će se praktične vježbe pokazati za sve one koji možda imaju i neka ograničenja. Ono što ključno trebam reći, tri su udruge partneri, to je udruga Sinergija, upravo tog naziva, dakle udruga osoba sa invaliditetom iz Samobora, Volonterski centar kroz kojeg omogućujemo veliki broj volontera u ovom projektu i udruga Budi dobro, koja je prvenstveno namijenjena za onkološke pacijente. Rješenje ne moraju biti skupi fitness centri, sportovi za koje nemamo ni snage ni vremena, fizikalne terapije bez kraja i konca i šake lijekova. Uvijek možete sudjelovati i na nekim aktivnostima poput ovog. U pripremi turističke zajednice grada Zaprešića talijanski Il Volo održao je, mnogi bi rekli, spektakularni koncert u kompleksu Novih Dvora. Uživalo je više od 2000 ljudi, obožavatelja i publike iz Hrvatske i više od 14 drugih europskih zemalja. Talijanski trio Il Volo održao je, mnogi bi se složili, pravi svjetski glazbeni spektakl u kompleksu Novih Dvora. Čarobna večer, prekrasan ambijent, perivoja i dvorca te puno ljubavi i dobrih emocija najbolje opisuju večer za pamćenje u Zaprešiću. Operni pop trio u sastavu Piera Barona, Ignacija Bosqueta i Gianluca Cinoble oduševio je publiku neponovljivim glazbenim doživljajem. Izveli su svoje najveće hitove, kao i brojne talijanske i svjetske glazbene brojeve. Nastupom, jednostavnošću, pristupom publici i emocijama pokazali su zbog čega su prava svjetska senzacija. Nakon koncerta Piero, Ignacio i Gianluca zahvalili su divnoj publici u Hrvatskoj na, kako kažu, večeri za pamćenje. Dodali
Rekli su da im je drago što su ljubav prema glazbi mogli podijeliti s onima koji to cijene i prepoznaju. Uživali su u toploj dobrodošlici, sjajnom raspoloženju i veličanstvenom ambijentu Novih Dvora Bana Jelačića. Nadaju se, kažu, da će se uskoro vratiti u Zaprešić i Hrvatsku. Brojna publika i obožavatelji iz Hrvatske, kao i iz više od 15 različitih europskih zemalja, uživali su u koncertu u jedinstvenom i čarobnom ambijentu Perivoja, okruženog višestoljetnom šumom. Organizatori, turistička zajednica grada Zaprešića, najavljuje nove domaće i svjetske glazbene poslastice u sljedećoj godini. Tako Novi Dvori Bana Jelačića zbog ugođaja postaju jedno od najtraženijih glazbenih odredišta u Hrvatskoj. Direktor turističke zajednice grada Zaprešića Toni Ganjto zaključio je da postoji nešto posebno u tom trenutku kada se sljube prekrasan ambijent Novih Dvora Bana Jelačića i sjajna glazba. Ona je, kaže, povijesno blago u srcu našega grada oplemenila na jedinstven način. Upravo ovakvim projektima turistička zajednica Nove Dvore i Zaprešić stavlja na europsku turističku kartu i pokazuje da njihovi projekti koncepta upravljanja doživljajem i emocijama zaista jesu pravi smjer razvoja ove turističke destinacije. Vesele se novim glazbenim i turističkim pričama u Zaprešiću. Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje pogoršanje vremena koje će se u najvećoj mjeri razviti u podnevnim i poslijepodnevnim satima. Uz umjeren vjetar moguća je kiša, a na nekim područjima i pljuskovi s grmljavinom. Najniža temperatura kretat će se oko 20 stupnjeva, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba dosezati 28, Zaprešića i Velike Gorice 26, te Krapine 25 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog zapadnog dnevnika. Pratite nas i dalje na našoj Facebook stranicama, na portalu zapad.tv te na našem YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Doviđenja.